Gospodine naš dobri Oče, danas na drugu korizmenu nedjelju prikazujemo ti svoje srca i molimo te za svjetlo vjere. Kao što si na gori preobraženja proslavio svoga Sina, dajući učenicima predokus nebeske slave, daj i nama milost da te dublje upoznamo i sve više čeznemo za tvojom prisutnošću. Otvori naše oči da prepoznamo tvoju slavu u svakom trenutku našeg života, posebno u kušnjama i patnjama. Daj nam hrabrosti da ne klonemo na putu vjere, već da uvijek gledamo prema Kristu koji nas vodi k vječnom svjetlu. Gospodine, pročisti naša srca od svega što nas udaljava od tebe. Neka nas korizmeno vrijeme odlikuje da s vjerom i pouzdanjem koračamo prema Uskrsu, svjesni da je križ samo prolaz prema vječnoj slavi. Ojačaj nas svojom milošću da poput apostola čujemo tvoj glas. Ovo je sin moj ljubljeni, njega slušajte. Amen.